vodič za korištenje kataloga Nacionalne sveučilišne knjižnice u Zagrebu. Na web stranici Nacionalne sveučilišne knjižnice u Zagrebu nalazi se ikonica za direktan pristup katalogu knjižnice. Katalog omogućuje jednostavno i složeno pretraživanje građe u fondu knjižnice. U padajućem izborniku jednostavnog pretraživanja građa se može tražiti po naslovu, autoru, riječi iz naslova, predmetu, UDK, ključnim riječima, nakladniku, ISSN-u, ISBN-u, CIB broju i sl. Opseg pretraživanja može se suziti odabirom određenih jezika publikacije, godine izdanja, vrsti građe i lokaciju knjižnice. U sučelju pretrage potrebno je opisati točan pojam, jer u suprotnom katalog neće pronaći rezultate. Složeno pretraživanje omogućuje pretragu građe ujedinujući pojmove triju polja, što kao rezultat daje broj zapisa za svako pojedinačno polje i za sva tri polja zajedno. Odabirom opcije ključne riječi u sva tri polja i dodajući u prvom polju pojam turizam, u drugom destinacija i u trećem Hrvat sa zvjezdicom, dobivamo ukupan broj zapisa gdje su prisutna sva tri pojma, što je u ovom slučaju 16 zapisa. Ukoliko želimo pretražiti samo građu po ključnom riječi turizam, u nastavku prvog polja vidimo da je dostupno 5218 zapisa sa ključnom riječi turizam. Zvjezdica na kraju pojma Hrvat omogućuje nam pretragu svih oblika pojma. U pregledu ukupnog broja zapisa nalazi se zapisi poredani po godištu od najnovijeg do najstarijeg, te ukoliko je građa dostupna u elektroničkom obliku, postoji u nastavku zapisa poveznica na elektronički izvor. Odabirom opcije Odaberi sve označit će se svi zapisi za pohranu. Također, može se označiti svaki zapis posebno. Zapisi se pohranjuju odabirom opcije Pohrani pošalje poštom, upisom maila popis zapisa dobivate na mail. Dok klikom na opciju Potvrdite i nakon toga Pohrana odabranog, pojavit će se popis pohranjenih zapisa koji se može kopirati i u Word dokumentu.